formacija sa rednim brojem 3. Blue Stars. U drugoj rundi dolazi nam formacija pod rednim brojem 1, New Stars. Hvala formaciji. Slijedi formacija sa startnim brojem 6, Tigrice. Hvala formaciji. Slijedi formacija sa rednim brojem 4, Osnovna škola Augusta Šenoja.
startnim brojem 9. Frajerice. Hvala formaciji. Slijedi formacija sa startnim brojem 10. Osnovna škola Ljudevita Gajica.